toca a boca. Ne smiješ se sagnut kad pjeva, kada ti dijafragma slabo radi. Ne smiješ se sagnut kad pjeva. Postaći ti na YouTube. E, Dan, ovdje, sad kad je ovaj čovjek počeo. Ja znam, Guci, da ste i krmat. E, ajde. Čika meni. Ajde. Ajde, moj snimat. Ajde, snimat. Osmijeh. Normalno. Ajde, Dan, počne. Ti govori o pope, vječo si. Vječo si vječo pope, jesam i. Ti govori o pope, vječo si. Ne vječan ćeš me ope. Samo za ranča. Juri velku. Opet. I opet će me vjenčati. Vjenčat ćeš me i opet. Kamata, ne boj sad ću. Ne umijem da stane, pa to će, joj, da li šeš koji.